Tonči Maleš, ravnatelj Humanističke gimnazije u Zagrebu, profesor grčkog i latinskog jezika, ima dvije ljubavi u životu, prema klasičnim jezicima i Africi. Nedavno je gostovao u klasičnoj gimnaziji Ivan Pavao II. Zadar, gdje je srednjoškolcima pojasnio zašto je važno učenje klasičnih jezika i predmeta koji se naizgled čine beskorisni. Zato što upravo one stvari do kojih se dolazi teško, do kojih se dolazi uz veliku muku i za koje se prividno čini da su beskorisne, daju najveći pečat našem i intelektualnom i duhovnom rastu. Dakle, ono što je korisno, iskoristimo i odbacimo. Ono što se čini beskorisno, a mijenja čovjekov um, čovjekov intelekt i čovjekov obraz, duhovni pejzaž, to je ono što vrijedi i što se koristi cijeli život. Živimo u svijetu koji hoće sve sad i odmah, da bude sve lagano i korisno. Ali nema znanja koje se stječe brzo i lagano. Vrijedno je učiti ono što je teško, jer ostavlja duboki trag u duši, na srcu i obrazu čovjeka i zove se mudrost, poručuje profesor Maleš. Ističući, oni koji uče teške stvari i predmete, čuvari su ljudske i Božje mudrosti, gotovo čuvari svijeta od propasti. Profesor Maleš je i misionarski osvješten. Posredovao je kupnju 10.000 pari cipela u zadnjih 5 godina za djecu u Keniji koju je pohodio, a njihov odgojno-obrazovni sustav ne posjeduje ništa infrastrukturno. Ne posjeduje ništa osim te jedne jako lijepe i na bitno svedene slike škole. Znate, škole se vrlo često znaju hvaliti dvoranama, tehničkom opremljenošću, internetskom opremom i ne znam čime. I u 21. i u 22. i u svakom drugom stoljeću ono što je u školi bitno i ono što će u školi ostati bitno su učitelj i učenik. Sve drugo je samo tehnička podrška, sve drugo je ono što bi Latini rekli minutalija. Taj odnos između učenika i učitelja i na kraju iz nekog ipak mrvicu drugog reda roditelja, to stvara školu. I to u Africi postoji, nema ništa drugo, ima samo to. U afričkim školama nema podova, struje i vode. Dvorane su zapravo prostori na otvorenom, na livadama i prašnjavom putu. Ali djeca se marljivo obrazuju i u tako krajnje oskudnim uvjetima. Na primjer, u dolini, u krateru vulkana, nema ničega, ali djeluje 10 osnovnih i 5 srednjih škola. Dakle, sustav postoji, međutim, oskudijeva baš svime. A što se tiče plemenskog načina života, zaista u Africi ne poznaju ideju naroda, to kod njih ne postoji, nego postoji podjela po plemenima koja je vrlo vidljiva i osjetna i danas. Afričku djecu krasi beskrajna radost i jako su zahvalni. Afrika je bogata životom. Više od 50% stanovništva Kenije ima manje od 15 godina. U Europi je više od 50%, možda ima više od 50 godina. Dakle, statistički je to istina. A drugo, djeca sa sobom donose jednu nevjerojatnu količinu optimizma, radosti i ljepote. I to je ta bujnost, ne samo u broju, nego i u sadržaju koja se osjeća. Veliko siromaštvo u Africi ne možemo niti zamisliti. Nikad nisam vidio toliko bijede i ljepote u jednome, kaže profesor Tonči Maleš, pun planova i želja da i u budućnosti pohodi Afriku i pomaže tamošnjoj djeci.